Gospodine Poljak, je li mogućnost izbora pravo rješenje za cijepljenje i trebaju li i mogu li o tome odlučivati roditelji? Ja mislim da da. Svaki lijek je otrov. Mi uvijek samo moramo odvagnuti je li veća šteta ili veća korist. Od koristima se jako mnogo govori. Malo prije smo čuli od kolegice Junuzović o koristima. A šta je sa onim nuspojavama o kojima se jako malo govori? Treba biti kritičan. Dakle, vi smatrate da roditelji trebaju imati mogućnost izbora? Naravno. Pogledajte koje bi ja dvije glavne primjedbe postavio na cijepljenje kod nas, a mislim da je tako i u Bosni i Hercegovini. Prvo, da je cijepljenje po zakonu obavezno pod prijetnjom kazne 2000 kuna u Hrvatskoj ili zatvor. Pod pretpostavkom valjda da je narod tako glup da sam to ne zna ocijeniti treba li cijepiti ili ne. Neka se kaže otvoreno, da, narod je glup. Zašto, molim vas, cijepljenje nije obavezno u zapadnim kulturnim zemljama kao što je Austrija, Njemačka, skandinavske zemlje, Švicarska, tamo je fakultativno, ali je zato zdravstveno posjećivanje pošteno. A kod nas ono nije pošteno. Ja ću samo jedan argument donijeti. Molim vas, otvorite statistički godišnjak Republičkog zavoda za zaštitu prirode, poglavlje nus pojave cijepljenja. Ako se u Hrvatskoj cijepi godišnje oko 1 milijun ljudi, a u tom statističkom godišnjaku piše da je bilo samo 277 nuspojava, to je očita neistina. Pa mi znamo da najmanje svaki 10. čovjek nakon cijepljenja ima neku nuspojavu koju je obavezno prijaviti. Na primjer, malo otekne, ne mora biti teška nuspojava kao što je doživjela moja kći koja je nakon cijepljenja dobila upalu mozga i završila u bolnici. A evo vidite, čak niti to nije u statističkom godišnjaku uvršteno jer postoji 1% mogućnosti da je ona dobila upalu mozga od nečeg drugog, a ne od cijepljenja koje je bilo tjedan dana prije. Ja ću upotrijebiti jednu vrlo oštru riječ. Za razliku od Bosne i Hercegovine, zavidan sam kolegici Junuzović, kod nas je diktatura cijepljenja. Ako dijete do završetka punoljetnosti mora obavezno biti cijepljeno 25 puta protiv svih mogućih bolesti, kogod stvori nekakvo novo cjepivo, lobi onih ljudi koji prave cjepiva i koji žive od cjepiva je toliko jak da mi koji hoćemo da tu se učini reda, jednostavno smo bespomoćni. Pogledajte, molim vas, u Hrvatskoj. S jedne strane imate zakon po kojemu je cijepljenje obavezno 25 puta do punoljetnosti pod prijetnjom kazne, a s druge strane kontradikcija. Zakon o zaštiti pacijenata u jednom članku kaže ovako: liječnik ne smije ni pipnut bolesnika bez njegove pismene privole. A naše novorođenčad u rodilištima cijepe bez znanja roditelja. Pa tu treba napraviti ipak nekog reda. Gledajte, ljudi kažu, treba se držati zakona. Nije istina, jer ima loših zakona. Protiv loših zakona se treba boriti energično. Čak niti liječnik ne smije reći ovako: ja ću cijepiti jer mi to zakon dopušta, rizik vam je, ali šta vam je mogu. Pripremio sam molim vas, dozvolite da pročitam ove dvije rečenice koje je na moj upit Povjerenstvo za medicinsku etiku Hrvatskog liječničkog zbora donijelo jednoglasno na jednoj svojoj sjednici. Prisilno cijepljenje protiv zaraznih bolesti nije u skladu s liječničkom etikom. I drugi zaključak: liječnik ima pravo odbiti prisilno cijepljenje pozivajući se na priziv savjesti. A kolegica Junuzović, koja je za cijepljenje djece, postavit ću jedno pitanje. Jeste ikada djetetu koje je cijepljeno rekli sljedećih 2 tjedna ne smije dijete ići u dječji vrtić i u školu? Zašto? Jer ova 2 tjedna kritična nakon cijepljenja, kada se stvaraju antitijela u organizmu, ako slučajno to dijete dobije infekciju sa tim na što je cijepljenje, to je dupli udarac za taj organizam. Ja mogu iznijeti i drastične primjere o tomu, ali nema vremena, pa izvolite. Vidite, da pristaše cijepljenja kažu jednu nemoguću stvar. Ako se ti ne cijepiš,
onda si ti opasan kao kliconoša za sav ostali svijet oko sebe. Što nije istina, jer time sami sebi skaču u usta. Jer ako su svi okolo cijepljeni i zaštićeni, onda zašto bi ja mogao kao kliconoša njima naštetiti? Nemoguće. Gospodine Poljak, ukoliko dođe do neželjenih posljedica vakcinacije, ko je za to zakonski odgovoran? Nitko. Nitko. Svaki lijek je otrov. Samo treba vagati je li veća šteta ili veća korist od toga. Nitko nije odgovoran. Ali liječnik koji sumnja da bi kod nekog pacijenta mogle nastupiti jako štetne posljedice, on ima pravo na priziv savjesti. Dozvolite da dadem ovaj zaključak. U Hrvatskoj bi trebalo ukinuti taj nedemokratski zakon prisilnog cijepljenja pod prijetnjom kazne, ali istovremeno bi trebalo i zdravstveno prosvjećivati narod tako da on sam može odlučiti hoće li se cijepiti protiv nečega ili neće. Vidite, hoću reći ovo, da imamo loše zakone i da mnogi liječnici potpuno pogrešno kažu tako zakon kaže ja ću tako postupiti. To je pogrešno. On treba postupiti etički. Etika mora biti iznad zakona, a zakon mora biti subordiniran etici. Ima loših zakona koje treba rušiti.